kako riješiti problem na miran način. Znači, svaki na svoj način dalje. Ovo je samo nekakav pregled tehnika, inače jako je neke stvari koje djeci treba raditi, a to su i popuštene. I nenasilne. I ono što je bitno, trening mora imati u sebi smijeh djeteta. Samo djeteta. Mora nešto trpiti, znamo, trpiti neki bol, patnje, biti. Na radiju su malo nogometne škole EK Gorica s početkom u 19 sati. Evo, to je bio primjer